Evo vidim dobacuju kolege iz redova HDZ-a i vi biste isto očito da konačno netko nešto kaže, ma bilo što da kaže, a da je autentično i da izlazi izvan ovih floskula koje vam je netko napisao i koje ovdje svi kao papige sada ponavljate o stabilnosti, sigurnosti i gospodarskom prosperitetu koji nudi HDZ za razliku od oporbe koja je potpuno bezidejna i krajnje destruktivna, a nema ništa za ponuditi Hrvatskoj. I vrtite te varijacije na temu, imate svoje kratke napisane govore i mislite da ćete nekoga s time uvjeriti. Puna su vam usta prije svega hrvatskog jezika. Doista trebaš biti politički tvrd i dugo u politici da budeš toliko besprizoran da govoriš o očuvanju hrvatskog jezika kada si isti onaj koji nije htio donijeti taj zakon 2010. godine i koji je godinama odbijao napore Matice Hrvatske. A netom prije ovih izbora se sjetio da kaže koju o hrvatskom jeziku jer je ostao bez municije u svome arsenalu pritisnut korupcijskim aferama. Vi koji ste zaslužni za to da ovaj zakon nije donesen desetljećima ranije, sada su vam puna usta tog istog zakona o hrvatskom jeziku. I mislite da će netko zbog toga povjerovati da jeste domoljubno orijentirani. Vi isti koji ste odbili proglasiti godinu Marulićeve Judite i njoj ste pretpostavili godinu čitanja. Vaša ministrica je to odbila. A da bi sada proglašavala Marulićeve godine ponovo netom pred izbore da bi dokazala nekome ili prikazala vašu nacionalnu orijentiranost. Nemojte docirati o domoljublju i nemojte docirati o nacionalnim politikama, jer nemate njihovo autentično provođenje od početka do kraja svojih mandata. Još gore od toga, nije čudno da mnogi naši građani ne izlaze na izbore i da nisu sigurni kome žele pokloniti svoje povjerenje. Vi ste učinili najveću štetu domoljublju u Hrvatskoj otkad je njezine nezavisnosti. Vi ste domoljublje svezali uz korupciju. I time ste učinili to domoljublje riječju koju pristojan čovjek više ne može staviti u usta, a da ne ispadne da se s njime nešto pokušava za sebe istrgovati. Ljevica je pak antikorupciju privezala uz nacionalne politike, zbog čega se politika ponovo za naše građane svela na izbor manjega zla. I ja se ovdje pitam, treba li doista biti tako? Mi smatramo da postoje one političke opcije i oni građani koje mi ovdje zastupamo, koji su istodobno i antikorupcijski orijentirani i nacionalno osviješteni. I mislimo da građani na ucjenu, koju mu s jedne strane nudi HDZ-ovo kvazi domoljublje, a s druge antikorupcijska, ali anacionalna lijeva politika, ne moraju pristati. Jer postoji treći put. Da, postoji politički put u Hrvatskoj koji nije korumpiran i koji nije podkapacitiran, a istodobno nije anacionalan i podvrgnut takozvanoj woke ideologiji. I taj politički put predstavlja MOST. Zanimala vas je konstruktivnost, gospodine Reineru. U ovom sazivu Sabora mi smo brojčano, ali sadržajno bili najaktivnija i najkonstruktivnija oporba, što činjenično opovrgava ukorijenjenu predrasudu da političke opcije od centra na desno nemaju što ponuditi, a vi ste oni koji su razlog da se ta predrasuda uopće i pojavila i zaživjela u hrvatskom društvu, prvenstveno zbog načina na koji raspravljate u Hrvatskom saboru, a koji je posljedica načina na koji se ljudi selektiraju uopće u vrh politike u HDZ-ovom gnjezdu. Ako ćemo govoriti konkretno i konstruktivno, neću nabacivati floskule iz govora o tome da mi jesmo načelno konstruktivni, nego ću reći ono što smo ponudili. Sabor je najveći problem hrvatske demokracije u institucionalnom smislu. I on je tu problem na dvije razine. Prva razina je ona svijesti o tome kako Sabor uopće može, a onda i treba izgledati. I zato ste najviše odgovorni vi, gospodine Jandrokoviću, jer vi predsjedate Hrvatskim saborom i Hrvatski sabor je prije svega odraz vašeg predsjedanja. Neki dan ste mi odgovorili da vi ne morate uvrštavati oporbene prijedloge u tjedni raspored.
I to je doista istina. Vi ovdje vladate i vi imate moć i priliku da izaberete što ćete staviti na raspored. Međutim, uz moć dolazi, i to vam je sigurno poznato, i odgovornost. I na vama je odgovornost ne samo da izaberete ono što je najbolje za HDZ, jer su sve nas ovdje birali hrvatski građani, nego da izaberete i ono što je najbolje za Hrvatsku. I vi meni ne možete reći, možete tvrditi i možda biti u pravu da moji prijedlozi nisu bili posebno važni niti dobri, ali ne možete mi reći da od 150 prijedloga koje je dala polovica ove sabornice, da ni jedan od njih koji su ostali na dnevnom redu neraspravljeni nije barem malo doprinosio Hrvatskoj. Ali vi ste izabrali biti isključivi, izabrali ste stvarati sliku destruktivnog sabora i oporbe koja nema što ponuditi. Jer disfunkcionalan sabor miče težište demokracije sa sabora koji je njezin cilj na vladu. I ako imamo sabor kao dežurnu svađaonicu, jedino nam preostaje vlada koja nešto doista i može učiniti za građane Republike Hrvatske. A zašto ovo danas ni na što ne liči? Zašto mi danas vodimo jednu raspravu koja mnogim našim građanima izgleda možda i opravdano da se pretače iz šupljega u prazno i da nemamo što ponuditi? Zato što sve ono o čemu smo mogli kvalitetno razgovarati danas nije na dnevnom redu, niti je bilo svih ovih proteklih godina. I ako nešto ne želim izgubiti na kraju ovog mandata, je ono uvjerenje s kojim sam došla za ovu govornicu. A to je da ima smisla predlagati i da će jednog dana za ovom govornicom iza mene sjediti osoba koja će biti u stanju nadići svoje partikularne političke interese da bi razmišljala o dobrobiti ove zemlje u cjelini. Jer da, gospodine Jandrokoviću, vaše pravo jest da birate ne uvrstiti oporbene prijedloge. Ali sve ono što je legalno nije nužno i moralno. I kada vi odlučujete kako ćete u Saboru postupati sa moći koju imate, vi izabirete hoćete li biti sitna duša ili ćete pokazati ljudsku i moralnu veličinu. A onda se iz tog izbora koji ste svakodnevno u Hrvatskom saboru potvrđivali, nemojte čuditi što vam neki daju nadimke koji počinju sa nj, s obzirom da nam je zadnja sjednica, stati ću na tome. Smatram da je Hrvatski sabor potrebno unaprijediti i smatram da je to moguće učiniti i ponudila sam konkretne načine na koje bi se to moglo dogoditi. Danas mi je važno stoga razgovarati baš o Hrvatskom saboru jer govorimo o njegovom raspuštanju. Smatram da je potrebno drugačije ustrojiti saborska radna tijela zadržavajući fiksno samo njih pet tako da bi se imena i ustrojstvo radnih tijela koordiniralo sa ustrojstvom aktualne vlade i time bilo efikasnije i protočnije. Da se broj članova odbora treba smanjiti s 13 na 9. Da se odbori održavaju one dane kada nema plenarnih sjednica tako da na njima prisustvuju saborski zastupnici da nema kolizije. Da se promijeni odnos između sabora i vlade. Da se propiše u poslovniku da ministar kao član vlade mora predlagati svoje zakone da bi pazio kakve zakone donosi. Da ukoliko ne odgovarate na zastupnička pitanja da morate kao ministri doći javno ovdje i odgovoriti pa vam to više neće padati na pamet i taj će institut konačno postati funkcionalan i služiti hrvatskim građanima koji kroz nas postavljaju ta ista pitanja. Da treba povećati broj zastupnika za osnivanje saborskog kluba na 5 sa dosadašnjih 3. I tako dalje, i tako dalje. Jer vam dovoljno konstruktivno, gospodine Reineru? Jer doista želite razgovarati o konstruktivnim prijedlozima? I što kada oni dođu na dnevni red? Niti jedan nije usvojen i sve ih preskačemo. Zato nemojte se ovdje razbacivati s takvim floskulama jer ima ovdje saborskih zastupnika u oporbi koji vam imaju što reći i koji su cijeli mandat potrošili da bi razmišljali o viziji bolje Hrvatske i koji su ovdje pokušavali ponuditi, a prijedloge ste uporno preskakali. U konačnici, kada razmišljamo o Hrvatskom saboru i onome što bi on mogao biti,
a mogao bi biti puno, puno više od ovoga. I vjerujem da su mnogi ovdje, pa i iz vladajuće strukture, ne samo iz oporbe, nekada i ulazili u politiku sa mišlju da će mijenjati Hrvatsku na bolje. A onda su se navikli na samodostatnost, na kompromise i danas se tu svi zajedno smijemo i uživamo u dokonosti naših rasprava, umjesto da promišljamo o tome hoće li ovo nešto u Hrvatskoj promijeniti na bolje. Nama je ovdje baš lijepo. Ja vidim većinu ljudi ili da se zabavlja ili da čeka da ovo što prije završi. Jesmo li iscrpili svoj politički potencijal u ovome trenutku ili smo se navikli da se u Saboru više zabavljamo nego što konkretno radimo jer ne očekujemo posljedice naših djelovanja. To je pitanje koje svakome od nas ponaosob ostaje da odgovorimo. Međutim, na kraju bih htjela reći da se u ovom mandatu ipak dogodilo nekoliko promjena za koje se nadam da će dugoročno imati pozitivni učinak na hrvatsku demokraciju. Kroz odluku Ustavnog suda izborili smo se da izmjene Poslovnika od sada može predlagati svaki saborski zastupnik i nadam se da će generacija budućih saborskih zastupnika koje to ostavljamo u baštinu predlagati načine kako ovaj Sabor učiniti kvalitetnijim, funkcionalnijim i podvrgnuti ga hrvatskim građanima tako da direktno predstavlja njihovu volju, da nam ocjena konačno naraste s najniže u državu, barem na onu srednju. Evo, neću biti preambiciozna. Druga stvar koju bih htjela na kraju mandata, kada sada rekapituliramo sve što se dogodilo, izdvojiti, je jedna simbolička stvar. U jednom trenutku pojavilo se pitanje, slijedom neobičnih okolnosti, da se dvorane u Saboru, odnosno saloni, nazovu po ženama. U tom trenutku kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova razmišljala sam o tome koje ime ponuditi, a ne samo da je zadužilo kao žensko ime hrvatsku političku povijest, nego da bude takvo da ga HDZ ne može odbiti. I tu sam došla do ideje da predložim ime Kate Šoljić. Naravno da je HDZ pokušao u tom trenutku čak i tu raspravu zaobići, međutim to bi za HDZ ipak bila prevelika politička šteta. I danas imamo tri salona u Hrvatskom saboru koja su nazvana po ženama. Sve nas ovdje prekriče, kako se to kaže, a na kraju smo svi pomalo valjda i patetični jer je jedan ciklus za sve nas završio, snjegovi. Ili možda da se u okviru ovih vremenskih metafora preciznije izrazim pustinjski pjeskovi, jer znate da više od tih snjegova se nemamo čemu nadati. Međutim, simboli će nas sve nadrasti. I sutra će, za 100 godina će ovom dvoranom hodati neki učenici. I neko od njih će pitati tko je bila Kata Šoljić. Je li to bila neka plemkinja? Je li to bila neka političarka? I učiteljica će reći ne. To je bila žena koja je dala 4 sina za Hrvatsku. Jer u ovoj instituciji i u njezinim temeljima utkan je život mnogih građana Republike Hrvatske. Stvaranje i obrana neovisne Hrvatske veliko je postignuće generacije naših roditelja. Na našo je da odigramo drugo poluvrijeme i stvorimo bolju, pravedniju i radosniju Hrvatsku. Onu koja će opravdati sve žrtve koje su za nju podnijete. U toj bici simboli imaju veliku težinu. Prvi korak na tom putu je buđenje nade i njezina beskompromisna obrana od svih mračnjaka, kvarnjaka, defetista koje žele utrnuti i pokopati. Nade itekako ima, ali vremena i prilike nema previše. Neće se pojaviti nikakva konjica na dalekom obzoru, nikakav deus ex machina koji bi odradio posao za nas. Nada je samo početni impuls da stanemo na crtu i izborimo se za bolju, pošteniju, u konačnici i radosniju Hrvatsku. Hvala svim građanima koji su nam ukazali povjerenje da u ovom mandatu zastupamo njihove interese
i isprike za sve one trenutke u kojima to nismo učinili na dostojnoj razini. Kolegice Selak Raspudić, budući da ste značajan dio svojeg izlaganja posvetili upravo meni, optuživši me da sam ja odgovoran za nekvalitetan rad Sabora, ja sam si sad malo to zabilježio, pa ću iskoristiti ovu priliku i uzeti si tu slobodu da malo polemiziram s vama, jer ste iznijeli dosta... vi ste sada govorili, prozivali ste me, iznijeli ste čitav niz neistina, pa ću krenuti redom. Prvo ste govorili o tome da smo identitetske teme stavili sada na kraju i da nismo se sjetili ljudi iz hrvatske povijesti i događaja iz hrvatske povijesti, pa bih podsjetio da smo u ovom sazivu sjetili se oca domovine Ante Starčevića, da smo isto tako se prisjetili prvog govora Kukuljevića Sakcinskog u Hrvatskom saboru, pa se prisjetili 150 godina od imenovanja bana Ivana Mažuranića, pa se prisjetismo Katarine Zrinske, a danas kralja Tomislava. I naravno donijeli zakon o hrvatskom jeziku. Toliko o tome. Drugo, ponavljate tu tezu da ja nisam uvrštavao prijedloge oporbe. Dakle, ovo je prvi saziv u kojem je promijenjen poslovnik i u kojem oporba može, skupivši 30 potpisa zastupnika, staviti svoju točku na dnevni red. To vam nije bilo, vi to ne znate jer vam je ovo sada prvi puta da ste u Saboru. I oporbeni zastupnici, kad skupe 30 potpisa, taj mjesec se raspravlja njihova točka. A budući da je preko 60 oporbenih zastupnika, po dvije točke oporbene su se raspravljale, što vam je, s obzirom na 3,5 godine, 60-ak oporbenih točaka. Dakle, da, pogledajte si malo evidenciju, a za ove ostale točke za koje vi govorite da su one dobre za Hrvatsku, vi ste dobili puno manje glasova nego što je dobio HDZ i većina. Vaša lista, predvođena vašim suprugom, je dobila manje nego što sam ja dobio preferencijalnih glasova u drugoj izbornoj jedinici, tako da je legitimitet moj malo veći nego što je vaš, ako baš hoćete. Treća stvar, govorite o svom prijedlogu poslovnika. Znate koliko ste glasova dobili za vaš prijedlog poslovnika? 17. Od 151 zastupnika, 70 i nešto zastupnika oporbe, dobili ste 17 prijedloga. Tako da su to istine. A ono zadnje što ste kazali, ja neću vama govoriti kako zovu vas i vašeg supruga po saborskim hodnicima, jer bi vam bilo jako neugodno. Ali ja se ne spuštam na tu razinu i nisam ni od vas očekivao da ćete se poigravati s takvim stvarima. Ispod je razine vaše. Evo, toliko. Imao sam potrebu sve to kazati. Kroz povredu poslovnika, izvolite. Kolegice Glasovac. Članak 238, ali i neki drugi članci. Znači, gospodine predsjedavajući, ja razumijem vašu potrebu da odreagirate u datom trenutku, ali za to postoje pojedinačne rasprave koje znam do sada predsjednik Sabora nije konzumirao nikada, ne znam je li to prirodno, ali zaista je po meni neobično da vi u ulozi predsjedavajućeg zapravo vodite raspravu sa zastupnicom koja u ovom trenutku ne može ući u daljnju polemiku s vama. I tu je razoružana. Kolegice Glasovac. I oduzeto joj je pravo reakcije, ovo osim je, kroz kršenje poslovnika, kroz povredu poslovnika. Ok, ovo nije vaše za povredu poslovnika, jer ste ukazali na poslovnik. Međutim, zastupnica je izravno prozivala mene kao predsjednika Sabora, čak na jedan vrlo nekorektan način. Dakle, ja sam se odlučio reagirati. Je li to sada u skladu s poslovnikom ili nije, neka procijene oni koji nas prate. Međutim, morate shvatiti i poziciju predsjednika Sabora kad neko od zastupnika ide izravno i to ponekad džonom na njega da se on mora obraniti. Dakle, ja nikad ne idem prvi u nekakvu raspravu i nekoga prozivati, nego vrlo često se mene proziva i onda ja ne mogu odgovoriti. Pa imam ja pravo se obraniti. Kolegice Selak Raspudić, izvolite, povreda poslovnika. Članak 238. Znate što znači ići izvan razine primjerenog i pristojnog? Nekome tko o vama i vama govori za govornicom, prozivati i pozivati se na njegovog supruga. Znate li razliku između supruga i saborskog zastupnika? Osim što on nije ovdje,
vas se niti najmanje, niti hrvatske javnosti ne tiče u svojstvu moga supruga, a vi to namjerno radite. I to znači prvo ići ispod razine, a drugo, dozvolite i meni da završim, kada ste već sebi uzeli toliko vremena. Ako vi možete, i pri tome potpuno ostajem do kraja, nevažno je tko je predložio prijedloge, važno je jesu li kvalitetni ili nisu. A kolegica, dva mjesečno je minimum, vama ništa ne priječi da ih... Vama vrijeme nitko nije ni brojio. To pokazuje vašu demokratičnost. Selak Raspudić, bojite nemojte, se mojih riječi, ne, imali bojite ste, ih se s pravom jer sam rekla istinu. Sitna ste, duša ili krupna, ajde, vi vas, ste već izabrali. Kolegice Selak Raspudić, neću vam davati opomenu, ok, odgovorili ste. Ne znam zašto ste me prozivali na način na koji ste to činili. Iznijeli ste čitav niz neistina i ja sam se išao obraniti. I mislim da sam se vrlo argumentirano obranio. A kad idete vrijeđati drugog, onda ćete dobiti nazad. A vaš suprug je mene toliko puta ružno, da, zato ga spominjem jer ste u duetu to radili, pa sada neka hrvatska javnost to zna. Od kada je, to su godine i godine ružnih stvari koje je o meni vaš suprug pisao, govorio, rugao se, pa evo ja ću sad iskoristiti zadnji dan priliku da vama pošaljem takvu poruku. Ali najljepše mi je vas pobijediti i to će se dogoditi opet za koji tjedan. Kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Nasa, vratili ste se na tradiciju. 2-3, povreda članka, 2-3-8 cijelog poslovnika. Vi kao predsjedavajući ste prvi među jednakima. Vi nemate nekakva nadprava da komentirate pola sata ono što je saborski zastupnik izrekao za govornicom u ime kluba. Vi ste prekršili poslovnik i priznajte. Iskoristili ste poslovnik da ga kršite da bi sebi politički sad pred izbore nešto donijeli nekakav poin. Vi imate isto kao i svaki sabor... Dozvolite. Dobro, da... molim vas. Okay. Pa mislim, sekunda jedna prošla. Evo. Ok, kolega Bulj. Ponavljam ponovo. Ja sam ovo napravio namjerno zato što me je kolegica Selak Raspudić ne samo prozvala, nego je išla ispod pojasa. Pa imam pravo odgovoriti. Onda ako sam prekršio poslovnik... A vi kršite poslovnik, imate dobro, poslovnik, povreda poslovnika, ne bih imate više, tisuće jana, ne možete kršiti poslovnik. Ne bih više. Dobro, u redu, evo neću vam dati opomenu, idemo ponašate dalje. Se još se jednom cetung javila kolegica Selak Raspudić, izvolite. Članak 238. Nisam niti u jednom trenutku bila bezobrazna, išla ispod pojasa, nego sam pogodila u žicu. I to je velika razlika. Nisam čak ni htjela reći onaj vaš nadimak na nj, koji nisam ja izmislila, koji je cijeloj Hrvatskoj poznat, toliko sam pristojna. A ispod svake razine koristiti najvažniju govornicu u Hrvatskoj, ključnu za demokraciju, da se ovdje javno obračunavate koliko sad saznajemo sa višegodišnjim frustracijama koje u vama proizvelo pisanje Nina Raspudića kao komentatora u društvu. Kolegice, pa daj se naučite nositi s kritikom. Znadete, i ovim danas svojim činom napravili ste puno nepravde prema meni, i vi i vaš suprug. Da. Imaju, sad danas ću ja to reći. Izgradio je karijeru blateći mene, ružno govoreći, klevećući, vrijeđajući, podmećući, dehumanizirajući. I onda, sjećam se, krenuo je u politiku kazavši da ide loviti Jandrokovića. I još će ga dugo, dugo loviti i nikad ga neće uloviti. Zato što ne idete dobrim, nego idete zlim. Zato što ne idete ljubavlju, nego idete mržnjom. I ja ću vam to sada reći, jer vrijeme je da se to kaže. I možete se ljutiti ili ne ljutiti. Podnio sam ja puno toga i 21 godinu sam ovdje. Usprkos ljudima kao što ste vi i gospodin kojeg sam spominjao. Tako da, sad više neću ga spominjati kao vašeg supruga. Ali da znadete da to ljudi vide. I ima onih koji me zovu, kako vi kažete, ali ima jako puno onih koji me vole i za mene glasuju. I ja s time živim. A vi se to tek morate naučiti. I mojih 35% i vaših 8% ne može se mjeriti. Tako, evo, to je sve što vam imam za reći.
evo još ću pustiti tako, ajde da završimo. To mislim da je važno. E da, bit ću, da. Gospodine Jandroković, vi ste predsjednik Hrvatskog sabora, a ne privatna osoba gospodin Jandroković. I u tom svojstvu, s ove govornice, ako hoćete sazivajte privatne presice, nikoga se ne tiče od hrvatskih građana, niti im koristi, niti ih treba biti briga. Jeste li vi frustrirani pisanjima Nina Raspudića, što ste danas podijelili sa cijelom hrvatskom javnosti, a da vam napomenem da si ne laskate previše. Nitko nije izgradio karijeru na vama, neki su davno i magistrirali i doktorirali i javno se dokazali bez stranačke istanice pišući o cijelom hrvatskom društvu i vama kao sporednom fenomenu. Kolegice Selak Raspudić. Bili ste tek predmet vica, što ćete i ostati zabilježeni u hrvatskoj povijesti. Kolegice Selak Raspudić, ko je predmet vica, o tome možemo jako razgovarati. I nisam govorio onda bez razloga o duetu, jer ste kao duet predmet vica. Ne jedan po jedan, nego kao duet. Baš ste predmet vica. I ja ću sad završiti ovu raspravu. Kolega Bulj, evo, izvolite. Povrijeđen je članak 238 cijeli poslovnik. Ovo je neviđeno i ne ponovio se ovakav mandat. Vi ste sad pokazali kakav je bio mandat. Vi ste saborske zastupnike izbacivali ovdje ujutra najranije na bilo kakav, to je toliko antidemokratično bilo u ovom mandatu. A sad ste pokazali kako uzurpirate govornicu predsjednika sabora, prvoga među jednakima, ponižavajući tu govornicu i ovu instituciju Hrvatskog evo, sabora. Hvala, kolega. Pa nije ovo vaša privatna prčija. Ne. Vi ste predsjednik Hrvatskog sabora. I kolega, kakav su zastupnici, kolega Bulj, hvala vam lijepa. Saborski zastupnici, vi na ovo plješete. Kolega Bulj, hvala vam lijepa. Pa to je katastrofa. Pa kolega, sazovete tiskovnu konferenciju. Kolega rećete Bulj. Rećete šta imate o Ninu Raspudiću, Miru Bulju. Sada završite. A ne možete vi, imate u ime kluba, pojedinačno. Sada završite, lijepo. Kršite poslovnik, okay. Ovo je, ne ponovilo se 10. saziv, ovo je dokaz, ovaj rasprasak. Dobro.